Poštovani gledatelji, dobar dan. Evo što danas donosimo u vijestima Libertas televizije. Povodom Međunarodnog dana djeteta održana tribina o vršnjačkom nasilju. Obilježava se svjetski tjedan podizanja svijesti o antibioticima. Mladi Dubrovčani sudjelovali na radionici Savjeta mladih. U tijeku je svjetski tjedan podizanja svijesti o antibioticima. Iako je riječ o iznimno djelotvornim lijekovima, važno je znati i posljedice njihova pretjerana konzumiranja. Više o svemu donosimo u našoj temi dana pri kraju vijesti, a evo ukratko i na početku. Raste rezistencija bakterija na antibiotike i do sada vrlo djelotvorni antibiotici mogu postati neučinkoviti kad se razviju takozvane superbakterije koje postaju rezistentne na postojeće antibiotike. Povodom Međunarodnog dana djeteta na Sveučilištu u Dubrovniku održana je javna tribina o vršnjačkom nasilju u odgojnim i školskim ustanovama. Vršnjačko nasilje problem je koji je u Hrvatskoj u porastu. Postoji niz uzroka takvog ponašanja, a na njega najviše utječe najbliže okruženje djeteta, škola, kultura i mediji, poručuju pedagozi. Danas su djeca izložena svakodnevno nasilju na ulicama, ne znam što se sve ne događa u našem najbližem susjedstvu. Sigurno je to i nasilje u medijima, ali ovdje mislim kad kažem nasilje u medijima, na gledanje filmova, osobito na video igrice kojima djeca dosta vježbaju nasilje. Znači svi ovi čimbenici međusobno utječu na tu pojavu, nikako nije jedan. Bilić ističe kako se nasilje ne događa samo u školi, već i u virtualnom svijetu. Zadatak je svih nas da malo doprinesemo da se taj ozbiljan problem riješi. Evo, već ću danas pokazati podatke iz nekih prevalencijskih studija gdje recimo u svijetu u 40 zemalja je provedeno jedno istraživanje. Sudjeluje u fizičkom nasilju, u verbalnom nasilju gotovo 40% djece, a daleko više u elektroničkom nasilju. Čak se kaže od 50 do 72% djece je izloženo elektroničkom nasilju, što je možda najveći problem. Kao problem se ističe i što djeca i mladi ne znaju reagirati kada vide nasilje u svojoj okolini, već se najčešće drže po strani i o tome ne govore. Prevencija mora ići u tom smjeru da sve skupine djece potakne da se bore protiv tih oblika. I to najbolji program u Skandinaviji, najniža prevalencija nasilja, upravo rade to. Kod nas ne, mi se bavimo kažnjavanjima, kažnjavanje nije dalo rezultate, edukacija jeste. Za edukaciju i odgoj zalažu se i u Dubrovačkoj udruzi Sigurnost u prometu. Odgoj je taj koji formira djecu. Bilo da se radi o ponašanju u prometu, u školi, isto tako smo imali temu Biram život vezano za drogu. Znači, to su sve aktualni problemi kojima se trebamo svi zabaviti u društvu, jer ja uvijek govorim da svi zajedno možemo više. Nasilje među vršnjacima u Hrvatskoj svake godine je u porastu. Kao problem se navodi i reaktivno djelovanje. Stoga je cilj ovakvih tribina osvješćivanje javnosti o ovom problemu kako bi se moglo raditi na prevenciji. Koji su glavni problemi mladih i kako ih riješiti, bile su to teme sinoćnje radionice održane u Informaduru. Sinoć u prostorima Informadura u Gružu održana radionica na temu Savjeta mladih. Na radionici su mladi imali priliku saznati što je to Savjet mladih, što su to politike za mlade, te je predstavljen i nacionalni i lokalni program za mlade. Pa dakle, Savjet mladih je zapravo savjetodavno tijelo gradskog vijeća i kao takvo nema neku veliku mogućnost sam mijenjati stvari, ali upravo svojim uredbama, nekakvim i dokumentima može promovirati te probleme pred gradskim vijećem i na neki način pritiskati gradsko vijeće da te probleme rješava. Mi zadnjih godinu dana pišemo lokalni program za mlade, to je strateški dokument koji će donijeti gradsko vijeće i koji će im trajati 3 godine i u te 3 godine planiramo na neki način riješiti detektirane probleme među mladima. Kako bi što bolje upoznali probleme s kojima se mladi suočavaju, organizatori radionice su detaljno proučili sva istraživanja napravljena u gradu Dubrovniku u zadnjih 7 godina. Problemi koji su detektirani najviše zapravo je naravno zapošljavanje mladih, to je veliki problem sezonalnosti, dakle mladi uglavnom rade samo sezonski, jako malo zapravo ima poslova u struci i na tome treba raditi na neki način, trebaju se povezati svi relevantni akteri i vidjeti na koji način se to može promijeniti. Također problematična je kulturna ponuda, mladi zapravo
su neinformirani. Ono što je najveći problem uočen je to da mladi uglavnom za sve što se događa saznaju nakon što se nešto dogodilo ili zapravo uopće nisu odgojeni kao publika, tako da nemaju ni osjećaj za nekakvu kulturnu ponudu u Dubrovniku. Preko upitnika i sastanaka ćemo s njima pokušati pronaći nekakvu zlatnu sredinu između onoga što mladi smatraju da treba biti u gradu i onoga što oni mogu napraviti. Pored glavnih detektiranih problema, Savjet mladih zalagat će se i za rješavanje još nekoliko stvari s kojima se mladi suočavaju. Ima tu naravno još puno problema, ali oni su stvarno različite naravi. Naprimjer, problem je i gradski prijevoz koji preko zime je jako kratak, dakle mladi iz prigradskih područja ne mogu doći do grada, ne mogu izaći vani. Sadržaji su uglavnom koncentrirani na stari grad, nema ponude. U drugim dijelovima grada nisu razvijeni programi za mlade, ne postoje neformalne edukacije, jako je mali broj škola za strane jezike, nema puno sadržaja koji su dostupni svima, a ono što postoji uglavnom je ili već jako dugo uhodano pa i ne primaju toliko novih članova ili jednostavno mladi nisu ni informirani da oni postoje. Po pitanju osnivanja Savjeta mladih i njihovoj ulazi u lokalnoj vlasti, gradonačelnik Franković kaže. Savjet mladih je iznimno značajan, naravno da sve ovisi o tome kolike im slobode dajete. Mi im dajemo maksimalnu slobodu da predlažu programe, sugeriraju gradskom vijeću sve ono što je dobro i važno za mlade. Na takav način su radili i prije, na takav način bi trebali raditi u budućnosti. Evo, očekujemo od mladih ljudi da se prijave, posebno od naših studenta koji su aktivno uključeni kroz studentski zbor, sigurno mogu doprinijeti svome gradu angažmanom kroz Savjet mladih. Cijeli događaj završio je radionicom na kojoj su mladi sudionici trebali rješavati detektirane probleme s kojima se mladi suočavaju u gradu, a također sudionici su mogli izraziti želju za kandidaturom za Savjet. Nakon Straduna, blagdanski ukrasi polako stižu i u druge dijelove grada. Više zna Mato Čupić. Već početkom studenog Dubrovčani su ugledali prve blagdanske ukrase na Stradunu i ulici od Puča, a zadnjih dana i drugi dijelovi grada zablistali su ukrasima. U parku Luja Šoletića postavljeni su novi božićni ukrasi koji svake godine najviše razvesele djecu. Tako su stigli borovi, gljive i snjegović. Park u Gružu zadnjih godina je omiljeno mjesto za igru dubrovačke djece, a blagdanska dekoracija tomu će još doprinijeti. Osim Gruža, nova jelka stigla je i u Mokošicu, a od ove godine Stradun će krasiti čak tri jelke i adventski vijenac. Osim dekoracija, pripreme za Dubrovački zimski festival u punom su jeku. Tako se od jutros na teniskim terenima u Lapadu sve sprema za klizalište koje će razveseliti djecu. Klizalište će biti otvoreno za vrijeme cijelog trajanja Dubrovačkog zimskog festivala. Sve o svjetskom tjednu podizanja svijesti o antibioticima donosimo u današnjoj temi dana. Svjetski tjedan podizanja svijesti o antibioticima obilježava se od 20. do 26. studenog. U državi u kojoj se antibiotici uzimaju prekomjerno, važno je podsjetiti se na ozbiljnost njihovog djelovanja, ali i posljedica pretjeranog korištenja. Zbog toga raste rezistencija bakterija na antibiotike i do sada vrlo djelotvorni antibiotici mogu postati neučinkoviti kad se razviju takozvane superbakterije koje postaju rezistentne na postojeće antibiotike. Radi se o vrlo djelotvornim lijekovima, tako da mnogi u slučaju bolesti odmah posežu za antibioticima. Dubrovnik nije iznimka. Nekad imamo nešto više nego Hrvatska. Recimo, tu je bila možda u nas malo veća zlouporaba, recimo azitromicina, sumameda, vrlo djelotvornog lijeka, ali treba znati za koje mikroorganizme. Kada se uzima ako nije potrebno, onda i na njega se stvaraju rezistencija. U doba prehlade i gripe mnogi bi mogli doći u iskušenje koristiti antibiotike, no ipak preporučuje se i pričekati i koristiti druge vrste terapije. Ukoliko se radi o akutnoj bolesti unutar prva tri dana, rađe pričekati i dati simptomatske mjere. To je, svi mi znamo, znači lijek koji je protiv temperature, u pravilu je to paracetamol i tople napitke. Jedino, naravno, koliko se ne radi to dojenčadi ili nekim tako teškim bolesnicima kojima već i prvi dan može bolest se razviti i biti teškog oblika. Na kraju, kada je riječ o antibioticima, najbolje se poslužiti starom izrekom. Računa se, ima isto jedna uzreka, trebalo bi koristiti antibiotik kao dobru talijansku kavu. Corte e forte, znači mora biti snažna doza i kratka. Sport.
Zlatko Saračević napustio je klupu rukometnog kluba Hrvatske mladeži Dubrovnik. U Dubrovnik je došao iz PPD-a Zagreb u proljeće 2016. godine, tada kao trener druge momčadi, a sada će nakon nešto više od godinu i pol dana sjesti na klupu prve momčadi. Saračević je dubrovačke rukometaše prošle godine uveo u viši rang, južnu skupinu prve Hrvatske lige. Najave dnevnih događanja i sve važnije obavijesti danas vam donosimo u rubrici Libertas Info. Matica Hrvatska poziva na predstavljanje knjige Varija Raguzina, studije i ogledi o starim knjigama i muzikalijama dubrovačkim. Večeras u 18 sati u čitaonici Narodne knjižnice Grad. U šestom kolu B Travel Vaba Lige košarkašice Raguze igraju sutra u 17 sati i 30 minuta u Gospinom polju protiv Cinkarne Celje. Također sutra u 17 sati u drugom kolu Kupa Hrvatske regija Jug igraju rukometaši Korčule protiv Dubrovnika. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna kod Zvonika. Vrijeme danas djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Sutra djelomice ili pretežno sunčano i danju iznad prosječno toplo, puhat će jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 8 i 12, najviša dnevna od 15 do 18 stupnjeva. Temperature zraka izmjerene danas. Gruž 16, Župa Dubrovačka, Gorica, Lapad, Čilipi i Mokošica 15, Gruda 13. Evo kako je bilo u županiji. Lastovo 16, Mljetvela Luka 15, Korčula i Vid 13, Ploče i Metković 12 stupnjeva. Zbog brzog premještanja frontalnog poremećaja iznad naših krajeva, biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne. Kod meteoropata se može javiti glavobolja i slabija koncentracija, a pojačane tegobe mogu biti prisutne i kod kroničnih bolesnika. Prema kraju dana, s odmicanjem fronte, tegobe će malo oslabiti. Na današnji dan obilježava se Svjetski tjedan televizije. Na društvenim mrežama korisnici među sobom dijele svoje mišljenje o televiziji, a i usput komentiraju koje su im najdraže serije i televizijske emisije koje se trenutno emitiraju. Današnji datum, 21. studeni, obilježava se kao Svjetski dan televizije. U ožujku 1996. godine glavna skupština UN-a donijela je ovu odluku kako bi se na taj način obilježila slava i utjecaj televizije, te ujedno i odala počast ulozi koju ona ima u našem svakodnevnom životu, upozoravanjem na zdravstvene, socijalne, ekonomske i ostale probleme u svijetu kojima se narušava sveopći mir. Smatra se kako je danas odigrala veliku ulogu u prezentiranju globalnih pitanja koje utječu na ljude diljem svijeta, te pomogla širenju društvenih ideja. 21. i 22. studenog 1996. održan je prvi svjetski televizijski forum, gdje su se vodeći medijski djelatnici okupili pod pokroviteljstvom Ujedinjenih naroda kako bi razmotrili sve veći značaj televizije. Tada je zaključeno da ona ima izuzetno značajan utjecaj na proces odlučivanja, te je priznata kao jedan od glavnih alata u procesu informiranja i utjecaja na javno mnijenje. Čak i danas u doba interneta televizija ipak ne gubi svoj značaj, pogotovo kada je riječ o informiranju i brzom prenošenju informacija. Na društvenim mrežama korisnici danas među sobom dijele svoja mišljenja o televiziji, ali i svoje najdraže serije i emisije koje se trenutno emitiraju. We love TV. I stigli smo do kraja još jednih vijesti Libertas televizije. Do sutra se informirajte na našoj stranici liberoportal.hr, a možete nas pratiti uživo na našoj adresi libertas.tv. U 20 sati ne propustite još jedno izdanje sportske emisije Broj 1 s urednikom Tončijem Vlašićem. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Do sutra. Srdačan pozdrav!